Sjedinjene Američke Države su vodeće po broju potvrđenih slučajeva COVID-19, čak 277.965 po posljednjim informacijama. Na snazi je vanredno stanje, a kao i svaka zemlja, i Amerika je suočena sa nedostatkom respiratora. O stanju, ali i problemima sa kojima se suočavaju ljekari intenzivne njege, ekskluzivno za O-kanal govori Ognjen Gajić, pulmolog i jedan od vodećih stručnjaka prestižne američke klinike Mayo. Doktore Gajiću, hiljade mrtvih je u Sjedinjenim američkim državama. Najveći broj oboljelih na svijetu od koronavirusa su u Sjedinjenim američkim državama. Koliko je zapravo teška situacija? Što se tiče trenutačne situacije u Sjedinjenim državama, ona je ekstremno ozbiljna, sa velikim brojem zaraženih i sa svim što se dešava, sa svim problemima koji se dešavali, počevši od grada Wuhana u Kini, pa preko Italije, Španije, Francuske i sada u Sjedinjenim državama. Dosta se toga u javnosti priča, postavljaju se pitanja, traže se odgovori kako se zapravo liječe pacijenti oboljeli od koronavirusa. Nažalost, pravog liječenja za virus još uvijek nema. Postoje mnoge kliničke studije ovdje na Mayo klinici i na drugim ustanovama i nadamo se da će doći do nekog pomaka. Međutim, u ovom trenutku još jedna terapija nije pokazana kao tačna. Nažalost, ljudi u panici koriste veliki broj lijekova, što se kaže off-label, znači bez da su još dokazani, što dovodi do jatrogenih efekata i naš posao kao ljekara u intenzivnoj njezi je teže zato što ne samo da se borimo sa teškom respiratornom insuficijencijom koja se desi od procenta ovih pacijenata od upale pluća, nego i sa sporednim efektima ljekara koje pacijenti sami ili na propis liječnika dobivaju. Doktore Gajiću, hvala vam puno za ovaj razgovor. Hvala vama, doviđenja.